Katedra za hrvatski jezik i književnost Filozofskog fakulteta Sveučilišta u Pečuhu zajedno sa Znanstvenim zavodom Hrvata u Mađarskoj te Slavistički odbor Regionalnog centra Mađarske akademije znanosti i Zavod za kulturu vojvođanskih Hrvata svake druge godine organizira Međunarodni kroatistički znanstveni skup na koji među domaćim kroatistima i slavistima pozvani su i predavači iz Srednje Europe i iz balkanskih država. Znači, nalazimo se u akademiji, u zgradi akademije u Pečuhu. Radi se o 16. kroatističkom skupu. Imamo nekoliko suorganizatora. Ja bih sada naravno istaknula Katedru za hrvatski jezik i književnost Filozofskog fakulteta Sveučilišta u Pečuhu, odnosno Znanstveni zavod Hrvata u Mađarskoj. Radi se o jednoj konferenciji koja ima jako dugu i lijepu tradiciju. Ove godine imamo dvije istaknute teme. Prva tema je djelatnost Ljudevita Gaja, a druga tema je djelatnost naše pjesnikinje Rože Vidaković. Znači, svake godine se trudimo ili uz neku obljetnicu vezati ili uz nekakav događaj vezati jednu sekciju, a ove godine je obljetnica 30. godišnjica osnutka Hrvatskog kazališta u Pečuhu. Očekujemo 50 i nešto izlaganja. Izlagači nam dolaze iz Hrvatske, iz Bosne i Hercegovine, odnosno i iz Vojvodine. Jako mi je drago što je naša ponuda šarolika, isto tako stručna i da se može i između i nakon predavanja povesti jedan lijep i stručni dijalog u kojem se evo mogu povezati neki znanstvenici, neka istraživanja, odnosno dogovoriti neki novi projekti. Među izvrsnim predavačima je bio i Robert Skenderović iz Hrvatskog instituta za povijest, koji je izobrazio za temu svog istraživanja povijest podunavskih Hrvata, Hrvata u Ugarskom Podunavlju predmodernog doba. Kako tema ovog skupa Ilirski pokret, mi zovemo to Hrvatski narodni preporod, ja sam izabrao temu uloga Franjevaca provincije Svetog Ivana Kapistranskog koji su djelovali na području Slavonije i Podunavlja, koja je bila njihova uloga u oblikovanju te ilirske ideje, to jest jesu li oni doista u velikoj mjeri prethodili idejama ilirskog pokreta. Tu sam se najviše usredotočio na djelovanje Matija Petra Katančića, čuvenog slavonskog Franjevca koji je eto djelovao i godinama u Budimu, čak kao u Budimu i Pešti kao profesor na Peštanskom sveučilištu. Dakle, analizirajući njegove radove, utvrdio sam i to ću ovdje pokazati da su njegove ideje doista bile u velikoj mjeri se poklapale sa idejama ilirskog pokreta i da su pomogle u oblikovanju tog pokreta i da su sami Ilirci, dakle ovi pripadnici ilirskog pokreta, da su uvažavali Matiju Petra Katančića i neke druge Franjevce iz provincije Svetog Ivana Kapistranskog koje su smatrali svojima pretičama.